Moj svekar je rekao da pobolijevao od nekih bolesti i rekao je da kiša nam nikad ne smije pokvariti dan, zdravlje je najvažnije. Zdravlje je najvažnije. Kad je ljuta, onda sam ljuta. Onda mi sve bore izađu, sve grimase su prisutne. Nisam lijepa. Trenutno ne radim, na roditeljskom sam dopustu, ali da sam u školi, štrajkala bih. Evo, dobila sam pred kraj školske godine jednu baš lijepu sliku mene, onako crvenice kosa i već je napravljeni okvirić i tako, i to sam naravno stavila odmah na zid u učionici. Ima puno tih malih, sitnih, lijepih momenata s djecom, djeca su sjajna. Ne, ne. Toliko sam sretna zbog te boje i zahvalna sam svojoj frizerki Aleksandri koja godinama brine o mojoj kosi i odlučila se za ovu boju kad sam ja u jednom trenutku tražila promjenu. Oduševljena sam bojom, totalno se vidim u toj boji i mislim da je neću tako skoro mijenjati, a možda i nikad. Nekad je malo zastrašujuće, ali se navikavam još uvijek i zapravo je lijepo. Ne da nisi okružen više svojim curama, nego je lijepo biti svoj, svoj i samo svoj. Wow, koji osjećaj. Ne znam da li će mi se ikad više to desiti u karijeri, da ću pjevati pred toliko ljudi. Imam zaista prekrasnu djevojčicu iz Afrike, evo sada ima skoro 4 godine. Uživam u svakom trenutku s njom, puno se volimo, puno se mazimo, puno razgovaramo. Baš smo, kako ona kaže, najbolje prijateljice. Ona uživa i puno puta nasmije i publiku jer se čuje njezin bravo mama. Zaista uživa, zanimljivo je s njom pjevati, zanimljivo je dok slušamo radio ili glazbu, neki CD, kako ona reagira na neke pjesme, na neke izvođače. Baš me onako zapanje, otkud joj sad to. Jednostavno, ona je morala biti moja kćer. Pa imam nekad ono koji svi up and down momente, ali zadnjih sam godina, kako bih rekla, glupo će zvučiti ako kažem sve bolje i bolje, ali zaista sam dobro, sve sam pozitivna, imam divnog supruga, imam divnu kćer, imam zdravlje, imam sve u životu, posao, glazbu, što mi fali? Naravno, pa to je normalno. Mi smo u stvari bile kao familija, to smo uvijek voljele govoriti i sad volimo govoriti. Mi smo puno vremena provodile skupa. Normalno je da ima, evo već sam spominjala up and down trenutke, to je sasvim normalno, ali je lijepo što se uvijek sve na kraju dobro svrši, sve se može dogovoriti. I evo sada više nismo skupa kao band, ali smo jako dobre prijateljice, družimo se, posjećujemo se, slavimo dječje rođendane, tako da sve je okej. Glazba i moja kćer i moj suprug, sve sam rekla. Samo možda drugim redoslijedom, obitelj pa glazba.